Dan svima, evo da vas pozdravim u ime Hrvatske laboriste, moje osobno ime. Da, evo, laboristi su ušli u ovaj savez Otvorena srca sa jedinom željom, a to je da promijenimo Hrvatsku u nešto kulturnije, bolje, da promijenimo Hrvatsku u smislu da konačno građani dobiju povjerenje u institucije, što je jako bitno za razvoj Hrvatske, da promijenimo Hrvatsku da konačno da građani imaju bolji standard, jer još uvijek ono što skrivaju vlada, što ne govore točno i Andrej Plenković i njihova vlada, još uvijek naši građani imaju premale plaće, da ne govorimo o mirovinama, što je rekao kolega Vidović. Mirovine su jako male, nudi im se neki nadomjestak 150 eura, umjesto da se sustavno riješi male mirovine, ali bi riješio da bi dao veće mirovine, moraš povećati plaće, a to im nije interes. Interes im je da ostane ovakva nestabilnost, prividna kao nešto dobro, ali biti nije. Zato jesmo unutar ovdje, evo, i ja zovem, pozivam sve naše kolege, sve nama bliske stranke s lijevog centra, centra prema lijevo, da nam se priključe i da zajedno promijenimo cijelu ovu priču, da osiguramo našim ljudima konačno našu Hrvatsku koja će stvarno biti zemlja koja zaslužuje bolje i poštenije i konkretnije vladavanje.